Čekaj, tetka, Molim. gdje se mi sad nalazimo? Na ribarskim bastionu. Nemoj sad slikati, nego objašnjavaj. Svaki stup je drugačije Znači, svaki rađen. stup je ovdje drugačije građen. Sanja, profesionalni arheolog, restaurator, kako se zovu ti koji poznaju te stilove, nemam pojma, je ovdje već bila i primijetila su stubovi različiti. Znači, ovo što vidimo ovdje su cvjetići, to je klasični primjerak renesanse, znači preporođaj. Znači, to se preporodilo, procvjetali su. Znači, renesansa dolazi iz Italije, negdje od kraja 17. vijeka. A šta su ova krilca od anđela? Krilca od anđela predstavljaju neogotiku. Neogotika, znači, gotika je nastala u Francuskoj, ali neogotika, znači da su je druge države preuzeli. Kraj 14. početak 15. vijeka, klasični primjeri anđelih krila s kuglicama, jasno se vidi. Ovo je klasični primjer baroka. Jeste, barok. Uvijani listići ka unutrašnjoj strani pokazuje barok u pitanju sa 3 plamsaja. Klasični primjer. Dalje. Ovo je rokoko. Ovo je rokoko fazon, zato što svak koji se malo razumije vidi da dvije kopče drže krila sa malim trouglom. Šta ovaj trougl i prava geometrija označava jeste da dolazi do pojave kubizma koji označava pravi primjer kubizam kockice. Znači kockice, kubizam od kubo, što na latinsko znači kocka. Vidi se da kocki idu s razmjera jedna prema drugoj, znači manja, veća i tako dalje. Ove si malo pisao, vidiš kako? Jeste, evo pa vidi se to. Malo se obrću. Da, isto to govori, znači da su neki glatki, neki iskrivljeni. Ovo je arapski stil. To sam tražio i čekao. Znači, arapski stil koji su oni preuzeli od Arapa pokazuje oštre linije koje još iz vremena piramida datiraju. Da, ali ovo je već malo afričkog stila sa nekim šatewa. Ovo je šatewa, ovaj simbol. Ili kraljevski stil. Znači, vidimo simbol kraljevstva. To je ovaj simbol ovdje. Cvijetni simbol, ponovo renesansa, znači koristili su više, nisu samo koristili lale, već i ove kao leptiriće neki, tako to. Ovdje ima već nagovještaj orla. Jes, orao, to je već sad nagovještaj njemačke vladavine. I krajnji stup, talasasti prelom i to znači doba sovjetske vladavine. Već ovdje se sve prelomilo, klasično, ravno, glatko, znači bez ičega. Ovo je komunistički stil koji su Rusi ostavili, a oni su ga zadnjeg stavili da se ne bi toga sjećali. Smeta im. Znači mi smo sve opisali, ovdje ima za nas koji obožavamo umjetnost. Ovo je za nas Meka i Medina. Jer mi je stvarno sve što se ovdje vidi, to su nevjerojatni stilovi. Mješavine svakakvih. Znači, stvarno nemam riječi. Stvarno ova Budimpešta super. Jeste. Mi se sad odjavljujemo i čujemo se kasnije.